Radi se o jednoj ženi pitanje koja je dovila Allahu, međutim njene dove nisu se uslišale i ona se na kraju s tim i pomirila. Jer nije bilo sudbine da se to dogodi. Tu meni šetan stvara ove sve se tipa. Zašto doviti kada je u knjizi i onako se zapisano? Pera su se podigla i mastilo sušilo. Neispravan pristup. Neispravan pristup, znači jedna je žena kaže dovila i jedan period dovila, nakon toga vidjela da se Allah ne odaziva njenoj dovi i prestala je doviti. Došlo je u jordostvima da Allah poslanika Ali nam kazao Allah će se odazivati sve vama dok ne dođete u situaciju da kažete dovio sam, dovio sam pa mi se Allah nije odazvao i sad ću prestati. Znači treba da bude svojstveno mu'minu da dovi i da očekuje uh, da mu se uzvišeni Allah ta'ala odazove, bez obzira da li se uzvišeni Allah odazvao nama ili ne, mi ćemo biti nagrađeni za našu dovu. S druge strane, mi nikada ne znamo da li nam se Allah odazvao, zato što uzvišeni Allah zna da li treba i da li je bolje da se nama odazove ili ne. Možda je nas zaštitio zbog naše dovi od zla koje nas je trebalo zadesiti. Kao što je došlo u vjerodostojnom Mi svojom dovom, ako nam se Allah ne odazove za ono što tražimo, može nas zbog te dove sačuvati zla koje je trebalo da nas zadesi. I na kraju e, kaže se ovdje kao zašto doviti ako su pera podignuta? Dobro, a da li mi, kao da smo čitali mi svoj sudbu, pa mi znamo ja neću doviti zato što u sudbini piše da se Allah neće odazvati. Ne, nama je naređeno da dovimo i kad imamo problema, dova je i badet. Treba da se oslimu na Allah, imamo lijepo mišljenje i da dovimo, a Allah ili će se odazvati našoj dovi ili će nas sačuvati nekog musibeta koji nas je trebao zadesiti ili će nam nagradu odgoditi za sudnji dan. Tako da u svakom slučaju mi dovom ako Bog da dobivamo ovakav pristup dovi je neispravan.